Hi, I'm Dario, and in this video I will talk about triangles in table tennis. Actually, more precisely about two triangles. One as a footwork pattern and the other to position yourself better and predict your opponent's next shot. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. U zadnjih nekoliko videa pričam samo o opremi, pa sam se želio na kratko odmaknuti od te teme i napraviti jedan video o taktici. Odlučio sam se za ne previše kompliciranu temu, kako bi svima koji rekreativno igraju stolni tenis odmah bilo jasno o čemu se radi, te da mogu to bez previše treniranja primijeniti u svojoj igri. Kad par igraju dva dešnjaka ili dva ljevaka, onda se moraju više kretati nego kad igraju ljevak i dešnjak u paru. Jedan od čestih footworka koje možete vidjeti u paru je trokut footwork. Igrač kad odradi udarac nastavlja se kretati u obliku trokuta kako bi prvo za stolom napravio mjesta partneru, a nakon toga kako bi ponovo došao u idealnu poziciju za stolom. Evo pokazat ću na primjeru u jednom poenu. Nalazim se ovdje, a partner koji je isto dešnjak je iza. Nakon što odradim udarac, pomičem se u smjeru kazaljke na satu. Prvo zakoračim desno, a partner dolazi naprijed. Nakon toga idem iza njega i ponovno naprijed prema stolu. Ništa komplicirano. Ista situacija može biti i na backhand strani, samo se onda pomičem obrnuto od kazaljke na satu. Ovaj način kretanja prilikom igre u paru je iznimno čest, ali ne mora biti praksa, čak i kad imate dva dešnjaka u paru. Ako iz meča od prije pogledate kako se kreću druga dva para, vidjet ćete da ne koriste isti princip. Jedna igračica se pomiče lijevo-desno, a druga naprijed-natrag. To se može vidjeti kad imate u paru igrača koji je dominantan na forehandu, a partner dominantan na backhandu, ili kao u ovom slučaju ofenzivna i defenzivna igračica. No vratimo se ponovno na trokut u stolnom tenisu i kako vam može pomoći da predvidite gdje bi suparnik mogao odigrati sljedeću lopticu kako bi se mogli unaprijed postaviti. O tome sam već govorio u videu gdje sam pričao o servisu, ali taj video traje 45 minuta pa je možda u tom velikom setu informacija ova jedna jako bitna možda nekom promakla. A vrlo jednostavno je primjenjiva u svakoj razmjeni, ne samo kod servisa. Tako da sam to želio ponoviti i izdvojiti u poseban video. O kakvom trokutu se radi? Zapravo su nam bitne samo dvije stranice trokuta u kojem možemo očekivati lopticu. Tako ako odigram lopticu backhandom po paraleli ili forehandom po dijagonali, to znači da lopticu mogu očekivati široko u forehand, a ne može doći široko u moj backhand. Znači loptica ne može odskočiti izvan ove linije, ako naravno protivnik ne odigra neki ludi side spin, ali to će onda vjerojatno biti sporija loptica za koju se onda možete naknadno postaviti. Ako loptica ne može odskočiti izvan ove linije, to znači da se mogu pomaknuti više u svoj forehand i tu čekati lopticu.
Ako dođe u backhand, s jednim korakom lovim backhand, a na forehandu si uvijek ostavljam više prostora, pa onda s jednim ili dva koraka lovim lopticu široko u forehandu. Isto vrijedi i kontra. Ako s backhandom odigram po dijagonali ili s forehandom po paraleli, sljedeća loptica ne može doći izvan ove linije na forehandu, ali zato može doći široko u moj backhand. Tako ću onda ostati više na mojoj lijevoj strani i ovdje s jednim korakom loviti široku lopticu u backhandu, a opet s jedan ili dva koraka lopticu koja vjerojatno neće ići preko ove linije. Pogledajte jedan primjer mene protiv Davora i drugi primjer Fan Zhendonga protiv Quadri Rune. Bravo. Mislim da je ovaj primjer Fan Zhendonga ipak malo bolji, tako da evo onda još malo Fan Zhendonga, ovaj puta protiv Huga. Neću ništa iscrtavati i zaustavljati ova 3 lijepa poena, ali možete sami primijetiti u nekoliko navrata navedenu taktiku. Znači uvijek se možete unaprijed pripremiti za sljedeći udarac, ovisno o poziciji vaše prethodne loptice. Čak i ako samo malo smanjite kutove u kojima očekujete lopticu, već je napredak. Ovo može svako primijeniti u svojoj igri bez obzira na kojoj razini, to bez nekog posebnog treninga, samo je potrebno malo uključiti glavu tokom izmjene. To je bilo to. Ako imate kakve pitanja, pitajte ispod u komentarima. Isto tako, ako vam se svidio video, kliknite na like kako bi što više ljudi vidjelo video. Te ako se još niste, pretplatite se na kanal jer slijedi puno uzbudljivog strelno-teniskog sadržaja. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.